Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje cijenjeni slušatelji, mi u vijestima Kupreškog radija poslušajte. Održana godišnja skupština Planinarsko-ekološke udruge Stožer Kupres. Plaće u poljoprivredi zabilježile najveći pad od svih sektora. U prošloj godini državljanstva Bosne i Hercegovine odreklo se 2147 njezinih građana. U Konjicu u tijeku sastanak lidera trojke razgovarat će i o izmjenama izbornog zakona. Velike vremenske oscilacije u Bosni i Hercegovini, temperature će pasti za 20 stupnjeva u samo dva dana. Godišnja skupština Planinarsko-ekološke udruge Stožer Kupres održana je jučer 16. siječnja 2024. godine u prostoru Hrvatskog doma Kupres. Ispred domaćina udruge skupštinu je otvorio predsjednik Mijo Dumančić, a tajnik Mirko Mijoč. Prezentirao je rad kroz proteklih godinu dana kao i planove za 2024. godinu, te je istaknuo aktivnosti udruge kao i druge aktualne projekte i radove koji se planiraju ostvariti kroz rad udruge. Naglašeno je da su u prošloj godini realizirane brojne aktivnosti. Ostvarena je dobra suradnja i sa drugim planinarskim društvima. Za ovu godinu su najavljena nova druženja kojima će biti promovirano planinarstvo, razne akcije uređenja, obnova nadstrešnica, markacija staza itd. Skupštini je nazočilo preko 50 ljudi kuprešaka, gostiju iz drugih planinarskih društava i GSS-a. Na kraju svi prisutni mogli su se učlaniti u udrugu, a sudionicima skupštine pozdravnim riječima obratio se i predsjednik Planinarskog saveza Herceg Bosne, gospodin Ante Vukadin, koji je iskazao punu potporu u radu planinarskog društva koji je prepoznao potencijal u mladim momcima koji su reaktivirali društvo. Prosječna mjesečna isplaćena neto plaća po zaposlenom za studeni 2023. godine u Federaciji iznosila je 1310 maraka i nominalno je viša za 1,9%, a realno za 2% u odnosu na mjesec ranije. Analiza podataka prema djelatnostima pokazuje da su najveća povećanja zabilježena u trgovini na veliko i na malo, popravku motornih vozila i prerađivačkoj industriji, dok je u isto vrijeme najveće smanjenje prosječne plaće zabilježeno u poljoprivredi, šumarstvu i ribolovu i to za 2,6%. Prema podacima Federalnog zavoda za statistiku, zaposleni u ova tri sektora u studenome prošle godine u prosjeku su zaradili mjesečnu naknadu za rad u iznosu od 1151 marku, odnosno bruto iznos od 1782 marke. Podsjetimo, pad je zabilježen i u mjesecu kolovozu 2022. godine. Odavno je u Bosni i Hercegovini pristojba za odricanje od državljanstva pozamašan proračunski prihod kojeg se država ne želi odreći. Državljanstva Bosne i Hercegovine se od 2015. do prošle godine odreklo 30.087 građana, a na tome su itekako zaradila tijela vlasti jer je više od 16 milijuna maraka uplaćeno za pristojbe. Broj radnika koji iz Bangladeša, Turske i Nepala dolaze raditi u našu zemlju povećan je za 30%, što je zapravo posljedica odlaska domaće radne snage na tržište zapadne Europe. Od 2013. godine do danas iz Bosne i Hercegovine je otišlo oko 660 tisuća osoba. Nepravda, korupcija, nemogućnost zaposlenja samo su neki od razloga. Bude li nastavljen sadašnji trend iseljavanja i uvoza radne snage, postavlja se pitanje tko će u budućnosti na ovim prostorima živjeti. Bosna i Hercegovina je zemlja iz koje je uvijek više ljudi odlazilo nego što je u nju dolazilo i taj će se trend odlaska nastaviti i u budućnosti. Velike temperaturne oscilacije očekuju nas u narednim danima na području Bosne i Hercegovine. Prema podacima Federalnog hidrometeorološkog zavoda, temperature će pasti za čak 20 stupnjeva u samo 48 sati. Sutra se očekuje pretežito oblačno vrijeme s kišom i neuobičajeno toplo za ovu godinu.
Većina padalina se očekuje na području Hercegovine, zapadu i jugozapadu Bosne. U većem dijelu Bosne povremeno s kišom ili lokalnim pljuskom. Prije podne jako jugo koje će oslabiti u poslijepodnevnim satima, jutarnja temperatura zraka većinom između 3 i 10, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 11 i 17 stupnjeva. U petak kiša većinom u Hercegovini. U Bosni se tijekom dana očekuje zahlađenje i kiša koja bi prelazila u susnježicu i snijeg. U Konjicu je redoviti sastanak lidera trojke Elmedina Konakovića, Nermina Nikšića i Edina Forte. Sastanak bi, kako saznaje FENA, trebao trajati cijeli dan, a razgovarati će se o aktualnoj političkoj situaciji, odnosno funkcioniranju vlasti. Jedna od tema će biti izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine, s obzirom na to da je visoki predstavnik Christian Schmidt najavio dan D do kraja tjedna. Naime, visoki predstavnik najavio je nametanje tehničkih izmjena izbornog zakona ukoliko političari ne dođu do dogovora. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.